Azur Halilović iz Kotorskog jedan je od 29 korisnika koji je potpisao ugovor sa Federalnim ministarstvom raseljenih lica i izbjeglica. On će da nabavi motokultivator sa svim priključcima. Ova poljoprivredna mašina će biti od velike koristi s obzirom da ima zasađen voćnjak na površini od 4 dunuma. Može puno toga, može se kositi recimo, može se frezati oko voća, na samim onaj, može se transport voća, sve i puno znači to. Pa radio sam svakako, da li sam koristio nekakva druga sredstva, da li sam plaćao nekome, da li snalazio se. U ovom projektu sam dobio motokultivator sa priključcima kojeg ću koristiti u vlastite svrhe, da bi sebi obezbijedio bolju egzistenciju. Osim poljoprivredne mehanizacije, korisnici su potpisali ugovore i za dodjelu plastenika. Mevlina Mujaković jedva čeka da dobije plastenik. Ispričala je koje će povrtarske kulture da uzgaja. Papriku, paradaj, sve te što ide u plastenik. Što god može, to ću i raditi zimi, ljeti. Pošto ne radim, a nisam još za penzije, 61 godinu imam, tako da bi plastenik, imam pumpu i tako. A to bolim. Ugovori su potpisani sa 23 povratnika. Sredstvo u iznosu od 300.000 maraka obezbijedilo je Ministarstvo raseljenih lica i izbjeglica Federacije BiH. 21 korisnik dobit će motokultivatore sa priključcima i 8 plastenika. Upravo su za ovu poljoprivrednici najviše pokazali interesovanje kao i za nabavku krupne i sitne stoke. Osnovni cilj projekta je da povratnici kroz zapošljavanje, odnosno samo zapošljavanje oblasti poljoprivredne proizvodnje. Sad ove donacije su njima omogućile da zasnuju novu proizvodnju, odnosno da unaprijede, olakšaju i poboljšaju već postojeću proizvodnju i na taj način omogućava im se da ostvare određene prihode koji su neophodni za njihovu egzistenciju, njihovi porodice. Obaveza korisnika je da učestvuje sa 30% sredstava, kao i da 5 godina ne smije otuđiti poljoprivrednu mašinu ili plasteniku. U ovoj godini u Doboju bit će potpisano još ugovora sa povratničkom populacijom. Sljedeća faza je gospodarski objekt i potpisivanje ugovora. Poslije toga idu za sitnu stoku i živinu. To će biti u dogledno vrijeme potpisivanje ugovora dok se pripreme i bit će traktori i priključci. Ovogodišnja donacija prema ljudima koji se prijavljaju na javni poziv je negdje oko 300.000 maraka od Federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica. To je sa današnjim danom. Ovo što će biti naknadno potpisivanje ugovora, to će biti još više. Tako da se očekuje ove godine od Federalnog ministarstva za ulaganje u povratnike u gradu Doboju negdje oko 600.000 na nivou ove godine. Ugovori su potpisani na osnovu javnog poziva, podrška zapošljavanju, samozapošljavanju u poljoprivredi. Konkurisati su mogli svi povratnici sa područja Doboja koji obrađuju najmanje 5 dunuma zemlje.